Aditivne tehnologije proizvodnje. Novi pristup materijalima i tehnologijama proizvodnje. Aditivne tehnologije obuhvaćaju pretvaranje konstrukcije u 3D računalni model, te tehnologije brze izrade prototipa, 3D print i tehnologije proizvodnje malih serija, uglavnom iz praškastog materijala, žice ili tekućine. Obuhvaćaju postupke brze izrade prototipa, postupke brze izrade alata i kalupa i postupke izravne proizvodnje. Aditivnim proizvodnim postupcima izrađuju se trodimenzionalni dijelovi postupnim nanošenjem tankih slojeva materijala vođenih računalnim modelom. To nam omogućuje izradu kompleksnih struktura i geometrija kao i namjenski prilagođenih te personaliziranih dijelova direktno iz konstrukcijskog računalnog modela, bez potrebe izrade skupih alata i dijelova kao što su kalupi, ukovnji ili gravure, čime se smanjuje velik broj koraka u proizvodnom procesu. Ovim postupcima moguće je također izraditi dijelove kompleksne geometrije i oblika u jednom koraku, bez ograničenja klasičnih postupaka proizvodnje ili klasičnih oblika polaznog materijala, a dijelove je moguće proizvesti direktno prema zahtjevu, čime se smanjuje potreba za skladištenjem većeg broja proizvoda, čime se smanjuje i kritično vrijeme potrebno za zamjenu istrošenih ili dotrajalih dijelova strojeva i proizvodnih linija kod preventivnog i reparaturnog održavanja. Radi navedenog, aditivne tehnologije danas su prihvaćene kao primjer za konstrukciju i proizvodnju visokoučinkovitih dijelova za zrakoplovnu, automobilsku i energetsku industriju te medicinsku primjenu. Dijelovi za zrakoplovnu industriju uključuju kompleksne sapnice za ubrizgavanje goriva koje su u proizvodnji klasičnim tehnološkim postupcima zahtijevale komplicirana konstrukcijska rješenja te montažu velikog broja pozicija kako bi se smanjili troškovi proizvodnje. Medicinski i stomatološki implantati proizvedeni aditivnim postupcima nude značajna poboljšanja sa spektra ostale integracije i biokompatibilnosti te mogućnosti izrade implantata potpuno prilagođenih anatomiji samih pacijenata. U automobilskoj industriji aditivni postupci obuhvaćaju brzu izradu prototipa dijelova namijenjenih za testiranje te za izradu alata, kao i postupke koji se koriste za brzu reparaciju dijelova alata i gravura te izradu specijalnih alata po narudžbi. U strojarstvu se danas najviše koriste postupci staljivanja praškastog materijala u komori, powder bed sintering melting processes, te postupci direktnog taloženja izvorom energije, direct energy deposition processes, kojim se proizvode kompleksni strojni dijelovi za najzahtjevnije tehničke aplikacije.